A da je gradska vožnja od samo 40 km na sat nije bezazlena, dokazuje simulacija sudara automobila i motociklista. Upravo tako, lutka prometnog fakulteta u simuliranom naletu je odbačena s posljedicama koje bi za čovjeka bile kobne. Na kreš testu bila je Lucija Ptičar. Vožnja od tek 40 km na sat. No za motociklista posljedice ozljeda kobne po život. Na stotine ovakvih simulacija odradio je stručnjak s prometnog fakulteta. Razlika između nekakve realne prometne nesreće i testiranja je ogromna. Ovdje sam spreman, ovdje nema stresa, nema nekakvih posljedica, dok u realnoj prometnoj nesreći, pri ovim brzinama od 40 do 50 km na sat, zasigurno bilo i teških tjelesnih ozljeda i šteta. Upravo je ovo jedan od najčešćih primjera nesreće u gradskoj vožnji. Umjesto lutke Damira to je mogao biti motociklist. Moram priznati, danas smo bili iznenađeni intenzitetom oštećenja koji je nastao pri maloj naletnoj brzini. Recimo, to je nešto što vi realno ne možete u prometnoj situaciji vidjeti. Ovako simulacijom stvarnog događaja možemo vidjeti kakva oštećenja mogu realno nastati i kod malih naletnih i kod velikih naletnih brzina. Statistika je u crvenom. Na našim su cestama ove godine smrtno stradale 193 osobe, od čega u prvih 9 mjeseci ove godine 61 osoba je stradala na motociklu. Lani je stradalih bilo 58. Cilj takozvanih kreš testova je prikazati posljedice prometnih nesreća i doznati što se zbiva u trenutku sudara. Nakon što preuzmemo sve rezultate mjerenja koje imamo na uređajima koje smo instalirali u vozilu, ćemo pokušati utvrditi uzročno-posljedičnu vezu između brzine vozila koje je udareno i nastanka oštećenja na motociklu i odbačaja samog tijela motocikliste. U razotkrivanju istine sudjelovat će i studenti. Moći ćemo analizirati koja je točno bila naletna brzina, mjerit ćemo zaustavni put, put kočenja i udaljenost vjerojatno skutera koliko se odmaknula od automobila zbog elastičnog sudara. Test je pokazao i važnost nošenja kacige. Iz tog razloga je izrazito bitno da motociklisti koriste uz kacigu nekakvu zaštitnu jaknu, rukavice, hlače, čizme, znači da imaju nekakvu kompletnu opremu koja, iako nije zakonski propisana, može spasiti i umanjiti ozljede. Zato stručnjaci upozoravaju na važnost edukacije i preventive kako bi se crne brojke na hrvatskim prometnicama smanjile.